od nezdravog nauka nekoliko ključnih stvari za ovo predavanje je prvo temelj za to predavanje jeste Božji autoritet. Dakle, Bog ima vrhovni autoritet. Sve što se danas zbiva u svijetu jeste u temeljima borba protiv Božjeg autoriteta. Ništa novoga nema, osim te stare istine. Da je Bog stvorio sve, Satana mu se suprotstavio. Kada je Bog stvorio čovjeka, dao mu je mogućnost da izabere koga će slijediti, čovjek se odlučio da će poslušati Satanu i od tada do dana današnjega traje duhovna borba za ili protiv Božeg autoriteta na različitim područjima. Dakle, borba za Božji autoritet ili protiv Božeg autoriteta u našim mislima, u našim pojedinačnim životima, u crkvi, u društvu i kompletno globalnom svijetu. Vi ćete to primijetiti na svim tim razinama. Vrlo, vrlo uočljivu borbu protiv Božeg autoriteta ili pak za Božji autoritet. Dakle, Bog ima autoritet. Druga temeljna tvrdnja je da Satana predvodi pobunu protiv Boga i njegovog autoriteta. I treća je da je čovjek otpada u grijeh u neprestanoj duhovnoj borbi. Htjeli mi to ili ne htjeli. Neki kršćani ne priznaju duhovnu borbu, ne žele o njoj uopće slušati, ne žele o njoj razmišljati, ali se u njoj nalaze. Dakle, ne zato što ja to kažem, već zato što to riječ Božja kaže. Da, od trenutka kada mi prihvatimo Isusa Krista kao svog spasitelja, mi smo u duhovnoj borbi. Svaki čovjek koji se odluči za Isusa Krista ulazi u vrlo žestoku duhovnu borbu. Koliko on u toj borbi pobjeđuje ili gubi, ja to zvonio nekom? Tu ti je telefon. Budemo pričetali, ne snimaš. Dakle, čovjek može to prihvatiti da jeste u ovome duhovni borbi ili je može ignorirati duhovnu borbu. No, bez obzira prihvaćao, ne prihvaćao, ignorirao, ne ignorirao, on jeste u duhovnoj borbi. Razlika je samo u tome da li gubi ili ne gubi. Kada govorimo o duhovnoj borbi, onda postoje posebne škole o duhovnoj borbi. E sad, s tim školama se mi možemo i ne moramo slagati. Tako da većinom kad vam neko kaže joj ja ne vjerujem u duhovnu borbu, onda zapravo kaže ja ne vjerujem u takvu vrstu duhovne borbe s kojom se on susreo. No, da ne dulim, da ne govorim puno o tome. Dakle, imamo onda sljedeći, govorio sam o zmijskom argumentu. Zmijski argument ja ću opet danas ponoviti malo, zato jer on izuzetno važan u našem životu i on je dio tog razlikovanja zdravog nauka od nezdravog nauka. Isto tako, zmijski argument mi ne možemo izbjeći. Zmijski argument dolazi iz onoga teksta iz knjige Postanka 3.1 do 7. Ovdje imamo taj tekst gore, jedan Vlado dobro došao, ali jednu sestru ne poznam. Kristina.
da vidim naučale na stavaju pa da vidim bolje. Dobro došla. Isto tako, sjetite me kasnije pod pauzom, morate popuniti nekakve papire koje su meni naložili da ih moram popuniti, to jest da ih vi morate popuniti, a ja vas podsjetiti na to. Dakle, zmijski argument temelji se na tekstu iz Poslanka 3.1.27, a gdje piše da zmija bijaše lukavije od sve smjerade što je stvori Bog. Ona reče ženi, za vam je Bog rekao da ne smijete jesti ni s jednog drveta u vrtu. Žena odgovori zmiji, plodove sa stabla u vrtu smijemo jesti, samo za plod stabla što je nasred vrta rekao je Bog da ga niste jeli i ne dirajte unj da ne umrete. Na to će zmija ženi. Ne, nećete umreti, nego zna Bog, onog dana kad budete s njega jeli, otvorit će vam se oči i vi ćete biti kao bogovi koji razlučuju dobro i zlo. Vidje žena da je stablo dobro za jelo, za oči zamamljivo, a za mudrost poželjno, ubere ploda njegova i pojede. Dade i svom mužu koji bijaše s njom, pa je i on jeo. Tada se oba dvoma otvore oči i upoznaje da su volni, spletu smokova lišća i naprave sebi pregače. Iz ovog teksta mi možemo vidjeti da zmija koja je tu predstavnik Sotone zloga ili predstavnik pobune protiv Božeg autoriteta nekoliko stvari zna. Zna što je Bog zapovijedi čovjeku. Točno, Jahve Bog zapovijedi čovjeku sa svako stablo u vrtu slobodno jedi, ali sa stablo spoznaje dobro i zla da nisi jeo. U onaj dan u kojoj s njega okusiš, zacijelo ćeš umrijeti. Ali, s obzirom na to što zna, zmija umanjuje, zmija umanjuje autoritet Bože riječi i zapovjedi u običan govor, gdje zmija sada ženi kaže, zar vam je Bog rekao da ne smijete jesti ni s jednog drveta u vrtu? Pazite, Bog zapovjedi čovjeku, a zmija to umanjuje, dakle, i kaže, on vam je samo rekao. Ako vam ja nešto reknem, vi to možete poslušati i ne morate poslušati. Ali ako kome od vas zapovjedim, onda morate poslušati. Kada Bog nekome nešto zapovjedi, onda čovjek mora poslušati. Kada samo kaže nešto, onda čovjek ima slobodu ne poslušati. Vidite razliku koju zmija radi kod čovjeka, uvjeravajući ga da se može i drugačije postupiti. Zatim, zmija... Ajde, ulazite. Dobrodošli među nas. Zatim zmija iskrivljuje Božju zapovjed. Ne samo da umanjuje autoritet Boži, već iskrivljuje Božju zapovjed i gdje kaže sa svakog stabla u vrtu slobodno jedi, ali sa stabla spoznaje dobra i zla da nisi jeo. To je Božja zapovjed. A zmija dolazi i to što je Bog zapovijedio, kaže, ma zar vam je Bog rekao da ne smijete jesti ni s jednog drveta u vrtu? Postavlja upitnik na Božu zapovijed. Na, pa nije valjda da vam je Bog baš to rekao. Zatim, time unosi sumnju u Božu riječ. I dalje, buni se protiv Božje riječi, argumentira protiv Božje riječi. Ne, nećete umreti. Bog je rekao, Bog je zapovjedio, ne smiješ dirati sa tog drveta, ploda. Ako budeš dirao, dogodit će ti se da ćeš umrijeti. A zmija sada preokreće, dakle, Božju riječ i kaže, ne, nećete umrijeti. Ovo je... Da, još obećava svoje rješenje protiv izravne Božje riječi. Nudi svoje rješenje. Dakle, zmija će vam uvijek ponuditi rješenje koje će biti protiv izravne Božje zapovjedi. A to je, nego zna Bog, ona da onoga dana kad budete s njega jeli, otvorit će vam se oči i vi ćete biti kao bogovi koji razlučuju dobro i zlo. Dakle,
daje potpuno jedno novo obećanje, novi sadržaj čovjeku na promišljenje, na usvajanje. I sada pruža, ja sam to nazvao, zmijske dokaze. Dakle, gdje odjednom žena primjećuje da je to stablo koje ne smije dirati jako privlačno. Ono je dobro za jelo, ono je za oči zamamljivo, privlačno, a za mudrost poželjno. I ubere plode njegovoga i poline. I iza toga zmija nestaje iz Adamovog i Evinog života. Ovo je predložak kako zmija ili satona danas radi sa ljudima. Dakle, izravno Božu zapovijed koju ljudi znaju, on ju mijenja, on ju drugačije prikazuje, on umanjuje njezin autoritet, on nudi nova rješenja, drugačije rješenja. I kad budemo govorili o tome kako se rana crkva susretala, sljedeći puta ćemo o tome govoriti, možda danas započnemo ako ćemo stići, kako se rana crkva susretala sa lažnim učenjima, nezdravim naukama, onda ćemo vidjeti baš ovaj predložak. Kada budemo govorili o tome s čime se mi danas susrećemo u zadnjih, recimo, 100 godina i dan danas, sa svih strana smo bombardirani nečim što zamjenjuje Božu zapovjed, što omalovažava Božu zapovjed, što umanjuje Boži autoritet, što mijenja smisao onoga što je Bog nama zapovjedio. Ne puno, vrlo malo. Jučer sam pričao sa jednim bratom, pastorom, o tome kako skuhati živu žabu. I znate to, tu priču. Ako hoćete napraviti juhu, onda zakipite vodu i kad bude voda kipuća, onda ubacite unutra, mislim, juhu ovo iz vrećice. Ne mislim sad na ono pravu juhu. Dakle, onda ubacite u kipuću juhu, u kipuću vodu ubacite sadržaj vrećice. I 10 minuta kuhate i imate kuhanu juhu. Ako hoćete skuhati žabu, živu, ubacite je u vruću vodu, kipuću vodu, ona će svaki puta iskočiti van. Svaki puta, kad ona dotakne kipuću vodu, ona van. Ali, ako uzmete mlaku vodu i ubacite žabu unutra, žaba će se tako fino ugodno osjećati u njoj. I onda kuhate vodu. Kuhate, kuhate, žaba neće iskočiti van. Skuhat ćete živu žabu zato jer je ugodna atmosfera u koju je došla. I tu kad onda podgrijava se voda, onda žaba niti ne primeti kad je kuhana. Isto je i sa nama duhovnim situacijama. Kad nam neko dođe i kaže ovo je kipuće, nezdravo učenje. Da, nezdravo učenje. I probate unutra obaciti. Svi kršćani iskoče van. Ne žele to usvojiti. Ali, kada im učenje dođe u crkvu, pa polagano i zagrijava, onda ne primijete kada su odjednom prihvatili nešto što je se protivi Bogu, protivi se Božem autoritetu, protivi se riječi Božoj, niti znaju kad se to dogodilo, ni kako se toga riješiti. Zapravo nisu ni toga svjesni. Tek im drugi ljudi moraju ukazivati da u njihovim životima nešto postoji što ne štima. Kako mi znamo da u našem životu ima nezdravog kršćanskog učenja? Jednostavno primijenimo Isusove riječi. Po plodovima ćete ih prepoznati. Plod našeg življenja. Kršćanin koji ne služi ima nezdravo učenje, nezdrav nauk. Crkva koja ne evangelizira i ne služi i ne vrši volju Božju
nezdrave temelje, ima nezdrav nauk. Ima. Negdje nešto ne štima u njezinom nauku ako se to ne događa. Ako u braku nema ljubavi, nema razumijevanja, nemate jedan solidan kršćanski brak, krivo je učenje, dakle za taj brak, nisu krive osobe, krivo je učenje. I tako dalje. I doći ćemo na konkretna učenja neka, pa ćemo moći više o tome govoriti. Onda smo govorili o tome da postoji zmijski argument u Isusovoj službi, jer je duh odveo Isusa, kad se Isus na Jordanu ispunio Duhom Svetim, onda ga duh odvodi u pustinju gdje ga kuša đavo i gdje đavo primjenjuje te svoje argumente zmijske i u Isusovom životu. Dakle, taj zmijski argument se naširoko koristi i danas među kršćanima, posebice ćete ga zamijetiti kad vam neko kaže, pa znaš što, Božja riječ kaže ovako, a ne, ne, nije Bog tako mislio, kad piše. Bog je to mislio ovako, iskrivljuju ono što je Bog izričito rekao u Bibliji. Neću sad konkretan primjer govoriti, ali imate stotine primjera u Bibliji gdje je Bog izričito rekao nešto, a današnje kršćanstvo to je izmijenilo, ma ne, nije Bog tako mislio, pa mislio je to Bog ovako. Rekao je to, ali nije to za našu kulturu danas. To je bilo nekad za one naše stare, za tucane vjernike, ali za nas suvremene kršćane to ne znači tako. I tako dalje. Posebice danas je vrlo značajno uvjerenje da Biblija nije Božja riječ, nego da Biblija sadrži Božju riječ. Dakle, Biblija je opis priča o svemu i svačemu i ona sadrži Božju riječ. Što nije točno, dakle, jer Božja riječ kaže za Sveto pismo, za sebe, da je to riječ od Boga za nas danas. Dakle, nisam ja taj koji ti mogu doći i reći, e, ovo što piše to je Božja riječ, ali ovo što piše to nije Božja riječ. Ko to može odrediti? Ma Bog može odrediti jedini što je njegova riječ, a što nije njegova riječ. I ko sam ja ili ko je neki od ljudi da može danas reći, e, ovo nije od Boga riječ. Duhovna borba je izuzetno važna za razlikovanje zdravog od nezdravog nauka. Za vas koji ste došli, koji niste bili zadnji puta, mi govorimo o zdravom nauku i nezdravom nauku na temelju nekoliko odlomaka iz Biblije, posebice poslanice Titu, gdje je zapravo poslanice Timoteju i Titu, a onda ima i drugih dijelova Svetog pisma koji to potvrđuju, posebice gdje apostol Pavao piše ovako Titu, a ti učiš što se slaže sa zdravom naukom. I onda nabraja što u tu zdravu nauku dolazi i isto tako gdje kaže u Timoteju, drugoj Timoteju, gdje kaže u četvrtoj glavi apostol Pavao, jer doći će vrijeme kad ljudi neće podnositi zdrave nauke, nego će prema svojim strastima sebi nagomilati učitelje da im škakljaju uši. Ali to se da samo teksta od nekoliko drugih, ali ostatak ćete dobiti na ovim prezentaciji za koji su me neke molili da im dadem, pa sam budem pripremio svima da možete svi podnijeti sa sobom prezentacije. Naravno na kraju, kad bude ili ja i tako, pripremam predavanje, onda uvijek dođe neka nova misao, pa onda izmijenim, pa stare više ne vrijede, pa nove i tako. Dakle, govorimo o zdravom nauku. Zdravi nauk je izuzetno važan za nas kao pojedince i crkve u kojima jesmo i globalno crkvu. Ako nemamo zdrav nauk, mi nećemo imati zdrave plodove.
Mi naš kršćanski život neće pokazivati one plodove koje je Bog za nas namijenio. Zašto? Zato jer jedino zdravi nauk ima silu, kao što kaže apostol Pavlo. Evanđelje je sila Božja na spasenje svakome koji vjeruje, ali ne samo na spasenje, nego i za plodonosan život svakom koji vjeruje. Ako ja krivo vjerujem, ako nemam zdravog nauka, onda neću ni imati zdrave plodove. Onda će biti plodovi crvljivi, truli i tako dalje, ako se i koji pojavi u životu. Dakle, duhovna borba, važno je da svaki kršćan od trenutka obraćenja jeste u duhovnoj borbi i to bori se za tri vrlo snažna neprijatelja, a to je svijet, tijelo i đavo. To Biblija govori o ta tri neprijatelja, gdje se svijet odnosi na zli sustav oko nas koji se protivi Bogu. Dakle, sve oko nas što je protivno Bogu, evo danas slušam, raspravljaju i neće naš ministar Kujundžić reći koji je u komisiji za, koja priprema zakon o pobačaju, ali to je duhovna borba. Nevjerojatna, gdje jedni bi htjeli da pobačaj bude za sve legaliziran i tako dalje, još po mogućnosti nagrađan, a drugi se protive tome. Zatim, tijelo je čovjekova stara priroda protiv koje se treba boriti. I treće je đavo ili Sotona ili pali anđeo koji vlada kraljestvom tame. O toj borbi nećemo sada govoriti, ali je ključno. U svemu borba se vodi za autoritet ili protiv autoriteta Božega. Nema druge. Dakle, Boži autoritet očituje se uvijek u njegovim zapovjedima, u njegovoj riječi. I reče Bog, ako čitate knjigu Postanka, prvu glavu, i reče Bog i bi tako. I reče Bog i bi tako. I reče Bog i bi tako. Dakle, Boža riječ je stvaralačka riječ. I sada Sotona se uvijek bori protiv toga. Sotona bi najviše volio i reče Bog i ne bude tako. I reče Bog i ne bude tako. Dakle, to je, pazite, Sotona, da ne bi slučajno ko od vas rekao da sam ja rekao. Da, i reče Bog i ne bude tako. To je sotonska strategija. I u našim životima, u životu crkve i svudije oko nas. Naša najveća borba jeste vjerovati i stajati na onome što je Bog rekao. I reče Bog i bude tako. I reče Bog i bude tako. Sjećam se dobro, moja pokojna supruga je bila izvanredna ohrabriteljica. Ona bi me često puta znala podsjetiti, ali Bog je rekao. Ali Bog je rekao. Kad bih ja kao pastor, pastori su vam posebna vrsta ljudi koji su češće obeshrabreni nego većina drugih ljudi i treba ih ohrabriti, obično ih crkva obeshrabruje na sve moguće načine, a treba ih ohrabriti i onda neko treba biti ko će ih ohrabriti i obično su tu pastorima supruge, ali Bog je rekao i bit će tako, Bog je rekao. Tako da ako hoćete nekoga ohrabriti, onda citirajte u njegov život što je Bog rekao. Bog je rekao i bit će tako. Nemoguće da ne bude ako je Bog to rekao. Dakle, borba se vodi za autoritet. I onda na tu Sotona na različite moguće načine dođe i da bi poljuljao našu vjeru u ono što je Bog rekao. Izmijenio to što je rekao. Izmijenio ono što je zapovjedio. Još jednom ponavljam. Bog je gospodar nad svime, Bog ima vrhovni autoritet, Bog zapovjeda. Bog nikoga od nas ne moli. On zapovjeda, on je zapovjednik, on je gospodar. Đavo nema autoriteta i ne može zapovjedati. I đavo nikad neće doći i zapovjediti da je to napravi. To moraš napraviti. Nego će, ej, pa ti bi to mogao napraviti. Podmuklo, laže, umanjuje, podmeće,
fale mi riječi koje bi rekao za njega sve što, na koji način sve radi. Ali njegov srž, njegovog djelovanja je laž. On će slagati da bi umanjio Božje zapovjedi u vašim životima. On će vas obmanuti, on će vas uvjeriti drugačije, on će vam prikazati situacije potpuno drugačijima, tako da vi oči, gle, kak je žabo velik, ili kak je silno ono što mi on nudi. I tako dalje. Onda imamo svijet o kojem govori 1. Ivanova 2:12-17. Ono što je važno kod ovoga u svijetu, tekst vidimo, jeste ovaj dio tu. Ne ljubite svijeta, ni što je u svijetu. Ne ljubite svijeta, jer što je god svjetovno, požuda tijela, požuda očiju i okolnost života, nije od Oca. I kada to znamo, onda nam je puno lakše. Kad nam dođe takva misao, onda samo odakle dolazi. Zato jer imamo upozorenje od apostola Ivana. U 1. Ivanovoj 2:12-17 Ivan piše različitim zrelosnim, duhovno zrelosnim skupinama u crkvi. A to su skupine dječaca, dječaka, djece, mladiće i očeva. To su skupine koje imamo u svakoj crkvi. Gotovo u svakoj crkvi. Mi trebamo da bi znali kako se u crkvi ponašati, dobro je znati da postoje te različite skupine. Da nisu svi kršćani u crkvi koje jesmo jednako zreli duhovno. Nego imate malu dječicu. Dječica, ne možete im ništa dati da naprave. One su fantastične da se poigrate s njima. One će vas oduševiti, ohrabriti, ožalostiti itd. Ali dječica, kako ih Ivan ovdje navodi, to su osobe koje imaju iskustvo oproštenja grijeha i spasenja. Dakle, tek spašeni ljudi. Pazite, ta mala dječica mogu biti i kršćani koji su 20 godina u crkvi, ali koji nisu odrasli ili narasli dalje. Onda imate djecu, ta djeca ne samo da imaju iskustvo spasenja i oproštenja grijeha, već su oni upoznali Oca, već oni ljube Oca, imaju određeni odnos s Ocem, ali taj odnos još uvijek nije onaj zreli odnos iz kojega bi proizlazilo plodonosan kršćanski život. Dakle, i na njih ne možete računati. I onda imate skupinu mladića. Ja volim mladiće. Zato je za njih Ivan kaže, Božja riječ kaže, da su jaki. Prva stvar, riječ Božja ostaje u njima. Dakle, puni su riječi Božje. I pobjedili su zloga. Božja riječ ne kaže, oni će pobjediti zloga. Nego Ivan kaže, oni su pobjedili zloga. Oni su puni riječi, oni su vrlo jaki i oni su pobjedili zloga. I to je ta skupina u crkvi koja nam je najznačajnija. Važna su dječica, važna su malo veći uzrast djece, tineđeri, rekli bismo danas. Ali ni dječica, ni tineđeri neće vršiti volju Božju u potpunosti, neće voditi duhovno ratovanje, neće pobjeđivati, već će to raditi mladići. Da kažem mladići, onda ta skupina. Ne mislim ovdje sada na političku korektnost, pa da moram sada i djevojke staviti u ove mladiće. Dakle, radi se o jednoj skupini koju Ivan nazvao mladići. Naravno da ulaze djevojke u to i da su nam djevojke kao u toj skupini brojnije od muškaraca. Ali gledajte crkvu, ko služi. Onda ćete vidjeti da ženski rod puno više služi, puno lakše je pastoru dobiti žene da nešto naprave nego muške, čas muškarcima. Ima zaista muškaraca koji su vrlo, vrlo kvalitetni, koji pripadaju tu skupinu. Oni pobjeđuju zloga. I to je važno. I onda imamo skupinu očeva, a to je duhovno starija malo skupina, onih koji su
već prošli kroz sve ove prve tri faze. Dakle, bili su mladići, pobjeđivali su, ali sada su posustali u snazi, više nisu toliko jaki da mogu boriti se, ali su puno mudri od svih ovih ispred. Dakle, oni su upoznali onoga koji u početku, to jest kaže Ivan, a u početku znamo da je bio, da je Isus Krist. Jer u Ivanom evanđelju prvi redak Ivanovog evanđelja ili prva rečenica koju je Ivan napisao piše: u početku bijaše riječ i riječ bijaše kod Boga i riječ bijaše Bog. Dakle, kad kaže Ivan da su to oni koji su od početka, onda su to ljudi koji su poznali Isusa Krista. Za razumijevanje zdravoga nauka nama je danas važno i osobno i kao zajednicama suočiti se sa tri stvari o kojima Biblija zapravo ne govori. Tako da ovo je moje razmišljanje, ovo nije poučavanje iz Biblije, tako da dobro zapamtite da ne tražite po Bibliji gdje to piše. Dakle, mi se trebamo suočiti sa, kao što se u Bibliji uvijek Božji narod suočavao sa okolnom kulturom, dakle sa drugim narodima, i morao je razlučivati što kod tih naroda je dobro, što nije, što može uzeti, što ne može uzeti u svoju kulturu i prihvatiti za svoje običaje. Prvo, čime se mi moramo suočiti, jeste kolonijalni autoritet i mentalitet. Drugo je uvoznički i treće ulizički mentalitet. Ovo je sad malo bombastično, pa ću sad probati objasniti što to znači. Dakle, kolonijalni autoritet i mentalitet očituje se u brojnim područjima življenja i djelovanja zajednica vjernika u Hrvatskoj šire. Ovo je naš specifični dio koji se odnosi većinom na Hrvatsku, ali ne samo na Hrvatsku, nego na čitavu jugoistočnu Europu, a da ne govorim onda o Africi i drugdje, no nećemo njima. Dakle, na tragu sustava autoriteta i mentaliteta neke zajednice vjernika u Hrvatskoj i jugoistočnoj Europi, te zajednice djeluju kao kolonije inozemnih, najčešće zapadnjačkih crkava i paracrkvenih organizacija. A to znači da, recimo, imate našu većinsku crkvu, katoličku crkvu, da ne govorim samo o našim manjim zajednicama. Imate katoličku crkvu koja je kolonija Rima, koja ne može donijeti nijednu kvalitetnu odluku samostalno ovdje. Sve odluke se donose negdje tamo u rimskim zidinama, neki nepoznati ljudi za koje nikad niste čuli i možda nikad nećete čuti, oni donose odluku, a crkva u Hrvatskoj mora sprovoditi. Slično tako, ne govorim sad kvalitetne odluke ili nekvalitetne odluke uopće. Dakle, slično tako imamo i naše neke denominacije čiji centri moći su vani, izvan Hrvatske, i čije odluke moraju crkve od nas provoditi. Ja vjerujem da niko od vas nije u takvoj crkvi, ali ih ima u Hrvatskoj. Dakle, a mi imamo jedan, općenito i kao hrvatski narod, imamo jedan kulturni, kolonijalni mentalitet. A to je, mi moramo nekoga imati ko će vladati nad nama. Tijekom povijesti, vi ste primijetili da Hrvati su bili vrlo, vrlo rijetko samostalni. I to par godina samo samostalne. Uvijek su birali nekoga koji je veći od njih, bili to Austrijanci, Mađari, Italijani, Turci, Europska unija i tako dalje. Neko je morao biti nad njima i donositi za njih odluke. I onda su Hrvati povijesno uživali u tome kako bi izvrdali ispod tih odluka, kako bi se borili protiv odluka, kao što se danas borimo protiv diktata iz Europske unije, o tome što moramo, kako moramo napraviti i tako dalje.
Dakle, taj jedan kolonijalni mentalitet, mi njega moramo uvrstiti kad razmišljamo o duhovnoj borbi i kada razmišljamo o zdravom nauku. Zašto? Zato jer nam po tome došlo je niz nauka koji je nezdrav, ali koji je zbog kolonijalizacije duhovne došao do nas. Naime, mi imamo problem sa zapadnim kršćanstvom, odakle nam dolaze većinom učenja i onda mi ih prihvatimo. Recimo, sad sam juče čuo o nekim novim, najnovijim kretanjima što se učenja tiče po Hrvatskoj i tako dalje, pa me to podsjetilo na taj naš kolonijalni sustav. Neću više o njemu. Drugi ključni problem nam je uvoznički mentalitet. On podrazumijeva svakovrsni uvoz duhovnosti. Naime, vi ste primijetili, ima jako puno rasprava o tome kako nam je uništena poljoprivreda, uništeno nam je svinjogojstvo, juneće farme su uništene, uništene je sada ovaj puta zbog uvoza voća, dakle voća, medari sam se sjetio, kineski med koji dolazi, koja zna koje je ž kvalitete ovdje i prodaje se jeftino i onda domaća kvaliteta ne može se prodati po toj cijeni dampičkoj. Dakle, uvoz uništava domaću proizvodnju. No, kad pogledamo, prvo je uvijek duhovno, a onda fizičko. Dakle, ovaj uvoz prekomjerni neće se riješiti time da se riješi politički pitanje uvoza. Zašto? Zato je danas jedan političar, ako je on dovoljno snažan da zaustavi uvoz svinjetine, on će to napraviti, ali će ga smijeniti. Za godinu dana on više na tom mjestu neće biti, jer će ga uvozni lobby smijeniti i opet će biti po starome. Dakle, stvar je u tome da za uvozni lobby je ključno duhovno. Ja smatram, i to ozbiljno smatram, da je crkva velikim dijelom kriva za ono što se događa u našoj poljoprivredi i kod uvoza. Zato jer je duhovno na prvom mjestu, a tek onda ovo fizičko. Crkva previše duhovno toga uvozi, a premalo ovisi o Bogu i resursima koje Bog daje unutar tijela Kristovoga ovdje u zemlji. Ako se ne slažete sa mnom, onda odete provjeriti koje knjige se tiskaju, što se prevodi, ko je govornik na ključnim ovim konferencijama u Hrvatskoj po crkvama, koji propovjednici posjećuju crkve, dakle, s kojom pažnjom ili na koji način se strani propovjednici reklamiraju kod nas. Dakle, oni su super, duhovni, pomazani i tako dalje. Naši ljudi ne vrede ništa, njih ne treba pozvati i tako dalje. Borim se već 30 godina da naše crkve koje imaju novaca i to više nego što im treba, dakle, da naše crkve počnu financirati domaće autore. Još nisam vidio, dakle, kako su crkve raspisale natječaj, traže domaćih autora i voljne su mu dati 5000 kuna. Ne, to nećete doživjeti, ali o tome vam govorim. Uvoz duhovnosti uništava naše plodove u Hrvatskoj. I to je stvar zdravog nauka. To je nezdrav nauk kojega mi imamo. Jako nezdrav nauk. I zato nemamo plodova. Tiskaju se knjige koje u principu gotovo ništa ne vrede. Dolaze nam iz kulture jedne drugačije. Pazite, ne da knjiga ne vredi tamo gdje je tiskana. I itekako vrijedi. Zašto? Zato jer je Bog pozvao nekoga, autora, da napiše određeni tekst za
kulturu u kojoj je to namijenjeno, za društvo u kojem je to namijenjeno. No, kada se to prenese ovamo, kultura nije ista, društvo nije isto, čovjek nije isti, problemi nisu isti, crkve nisu iste, niš nije isto. I sad odjednom učenje koje je Bog namijenio za jednu sredinu, za jednu skupinu ljudi, transferira se drugdje, ali ne uspijeva. Mi smo vidjeli, nakon 50 godina takvog rada, nemamo uspjeha. Zašto? Zato jer ne dozvoljavamo Bogu da nam progovori na svoj način u našoj sredini na probleme koji nas muče u kulturi u kojoj mi jesmo. Okay. Dakle, uvoznički mentalitet nam je problem i moramo ga uzeti u obzir kad govorimo o zdravom nauku. Jer dobar dio nezdravog nauka u hrvatskim crkvama je nastao zbog uvoza stranih duhovnosti, koje, opet velim, same po sebi, one nisu loše, zato jer su one odgovor Boži na probleme tamošnje. Ali su loši zato jer nisu odgovor Boži na probleme naše. Dalje, imamo ulizički mentalitet. Ulizički mentalitet, ja sam nazvao ovako malo, je oštar naziv, ali nazvao sam ga iz jednog razloga što naše crkve, dakle taj ulizički mentalitet podrazumijeva sve aktivnosti koje crkve, pojedinci, pastori provode u nastojanju za društvenim priznanjem i prihvaćanjem crkve. Primijetio sam jedan trend, da ćemo mi sve napraviti samo da nas oni vani prihvate, da nas prepoznaju, da nas cijene, da mi kad dođemo tamo da bude nama to ugodno itd. itd. A zaboravljamo da ljubav prema svijetu je neprijateljstvo prema Bogu. I crkve gube zbog toga da se žele dodvoriti svijetu. Gube pomazanje Božje i gube Božju blizinu. Gube Božji blagoslov u svojoj sredini. Najzadnji primjer toga, ako hoćete primjer, a imate ih jako puno, jeste recimo proslava 500. godišnjice reformacije u Hrvatskoj. I ja sam se zapanjio kad sam gledao tamo, izvanrednu priliku se crkve imale za nešto napraviti, da biblijski mogu reći, imamo, kao što je Stari Zavjet, to jest izraelski narod, podsjećao stalno, naši očevi, Izak, Jakov i tako dalje, sjećali se stalno svojih duhovnih velikana. I sada smo imali kao crkve takav dobar prostor da možemo naše duhovne velikane koji su među nama odrasli, bilo da su umrli ili da su još uvijek živi, da ih možemo istaknuti crkvi i reći to su naši duhovni velikani. Znate koje velikane smo dobili? Dobili smo ljude iz svijeta koje smo mi počeli poštivati itd. Tamo su vrijedni ljudi, izvrvedni ljudi, ali što je njih, neću govoriti imena. Ali od njih pet, možda je jedan jedini koji je zaslužio nazvat da ga možemo reći ajde nekakav duhovni velikan nešto je napravio. Četvero nemaju veze s vjerom, uopće nisu vjernici. Nevjernici. Kako crkva može nevjernika birati za svog duhovnog velikana? Pur očaj. Ovo vam govorim da današnja crkva će napraviti sve da svijetu ugodi i da se svidi svijetu. Zašto su to napravili? Ma zato jer su se htjeli dodvoriti svijetu, da kažu, e gledaj, sad će nas prepoznavati jer smo mi njihove prepoznali. I to je taj ulizički mentalitet. Umjesto da idemo u Božju izravno naprijed, mi si dozvoljavamo da na različite načine ugađamo svijetu, da pokušavamo nešto o svijetu ostvariti po čemu će nas svijet prepoznavati. Neće vas prepoznavati. Zabit će vam nož vrlo brzo u leđa, kako se to kaže, po svijetolome. Dakle, Biblija nam govori, ajmo pauzu,
primiti. Dakle, Biblija govori o nauku Božjem, o nauku Isusa Krista i o evanđelju. Govori zatim o ljudskim naucima, posebno Marko 7.6-9, gdje je Isus govori o farizejima i drugima, kaže, uzalud me štuju naučavajući nauke uredbe ljudske. Napustili ste zapovjed Božju, a držite se predaje ljudske. Još im govoraše, lijepo dokidate Božju zapovjed da biste sačuvali svoju predaju. Dakle, moramo biti svjesni i toga da uz nauk Božju, uz Sveto pismo, često puta mi ljudi stavljamo ljudski nauk, predaje ljudske, kao što su Židovi imali predaje djelomice, su držali stari zavjet, djelomice svoje predaje, kao što recimo katolička crkva drži se predaje svojih očeva crkvenih, značajnije negoli predaje, negoli Svetoga pisma. I imamo još u Bibliji spomenute nauke zloduha. Ili, kaže, duh izričito govori da će u posljednja vremena neki potpasti od vjere i prikloniti se prijevarnim duhovima i zloduhovskim naucima. U Otkrivenju 2.24 kaže, vama pak velim, vama drugim u Tijatiri koji ne drže ovog nauka te ne upoznaše takozvanih dubina sotonskih. A ne stavljam na vas drugoga vremena nego što imate čvrsto držite dok ne dođem. Dakle, u crkvi, to je crkva bila, Otkrivenje 2.24. Da, crkva u Tijatiri, ona je bila vrlo kvalitetna crkva, jer kaže Isus ovako, poznam tvoje djela, tvoju ljubav, tvoju vjeru, tvoju uslužnost, tvoju postojanost. Znam da su tvoje posljednje djela brojne od prijašnjih, ali imam protiv tebe to što poznaš Jezabelu, ženu koja sama sebe naziva proročicom i koja zavodi moje sluge, učeći ih da bludno griješe i da jedu idolima žrtvovano meso. Dakle, ovo je crkva, nešto poput današnje crkve. Crkva koja je bila poznata po ljubavi, po djelima, po vjeri, uslužnosti, postojanosti, ali je uz to imala i nešto drugo, što je Isus nazvao kasnije Sotonine duboke tajne. Ova Jezabela je poučavala u toj crkvi, neke je odvodila na stramputicu sa učenjem koje je kao rezultat imalo ili plod imalo blud i sudjelovanje u jelima koje su bila žrtvovana idolima i to je nazvao Isus dubine sotanske. Što je još tu bilo ne znamo točno jer ne piše. Mi ćemo se baviti većinom zdravim naukom ili Božim naukom. Rekao sam zadnji puta da ako želimo dobro naučiti razlikovati zdravi nauk od nezdravog nauka, onda moramo dobro poznavati riječ Božju. Temelj jeste riječ Božja, nema drugih pravila, osim temeljno pravilo jeste poznavanje riječi Božje. Što je zdravi nauk? Dakle, ne samo da je Pavao povjerio Timoteju slavno evanđelje Božje i božanski nadahnuto Sveto pismo, kad je rekao u 2. Timoteju 3.16, dakle, druga poslanica Timoteju 3.16-17, kad je Pavao zapisao, svako je pismo od Boga nadahnuto i korisno za pouku, za karanje, za popravljanje i odgajanje u pravednosti, da čovjek Boži bude savršen, opremljen za svako djelo ljubavi.
Uz to, Pao je još napisao Timoteju ovako, uzorom neka ti budu zdrave riječi koje si od mene čuo u vjeri i ljubavi u Kristu Isusu. Lijepi poklad čuvaj po Duhu Svetome koji prebiva u nama. To je prva glava, 13. i 14. redak, dakle druga poslanica Timoteju. Druga Timoteju 1, 13 i 14. Prema apostolu Pavlu, zdravi nauk je najvažniji za dobrobit kršćana i crkve. Zdravi nauk pruža uzorak koji, kada se prati, promiče zdravu vjeru i ljubav. Nema ljubavi u crkvi. Jeste čuli takvu izjavu? Da. Nema ljubavi zato jer nema zdravog nauka. Sve je povezano sa zdravim učenjem. I kad nema ljubavi, onda je nešto najgore što može čovjek pastor napraviti, uzeti štap i ganjati ovce da se vole jedne drugo. Ne. Treba početi učiti o Bogu, temelje ponovo postavljati. I onda će doći do obnavljanja ljubavi. Treba učiti u milosti Božjoj. I tako dalje. Dakle, zdravi nauk je vrijedna baština koju svaka generacija treba prihvatiti i cijeniti te je vjerno prenijeti na drugu generaciju. Dragi moji, braći i sestre, naš zadatak jeste da prihvatimo zdravi nauk i da ga prenosimo na sljedeće generacije. A da se ne bavimo babskim pričama, kao što kaže Pavao Timoteju. A babske priče zapostavi. Nemoj se baviti s time. Ko je i što je izvor zdravoga nauka? To je trojedan Bog, kraj je učitelj kad je riječ o kršćanskoj doktrini. Kada mi govorimo o zdravom nauku, onda je važno spomenuti, a o tome ćemo kasnije puno više govoriti, ali sad ću vam spomenuti da za izbor ili kao izbor zdravog nauka imamo nekoliko različitih brela ili izvora. Prvo brelo je Svetopismo. Zatim imamo razum, čovjeko promišljanje. Zatim imamo tradiciju, imamo iskustvo i kulturu u kojoj smo odrasli. I sada, za zdravi razum, za zdravi nauk, izuzetno je važno koji poredak prioriteta ovo petero ima. Dakle, ne možemo izbaciti, ako želimo zdravi nauk, pobožemo. Ne možemo Svetopismo izbaciti. Ne možemo naš razum izbaciti jer smo mi dobri. Bog nam je stvorio razum da ga koristimo. Dakle, ne možemo ga, naše promišljanje, odbaciti. Ne možemo kulturu odbaciti zato jer tu smo, živimo. Dakle, način života, što zapravo kultura jeste, jednog naroda, je vrlo značajna. Dakle, ne možemo je jednostavno izbaciti. Nama su kao evanđelskim kršćanima ranije često prigovarali da smo se zatvorili unutar četiri zida. To jest svoju subkulturu smo ukorijenili koja je potpuno drugačija od one kulture vani. Ono je svijet, mi smo ovo. Ali Biblija kaže, i to je nezdrav nauk. Zašto nezdrav? Zato jer Biblija kaže da smo u svijetu, ali ne od svijeta. Idite po čitavom svijetu i propovijedajte evanđelje. Nigdje nećete naći zapisano, zatvorite se u svoja četiri zida u crkvi i s nikim nemojte kontaktirati. Toga nema, to je krivi nauk, to je lažni nauk, sotonski nauk. Pravi nauk je se, idite po čitavom svijetu, propovijedajte. Vi ste sol svijeta, vi morate biti u svijetu. Dakle, sol
a bez veze ako stoji u Slovenki. Ali kad te stavite u grah, joj, kak je dobra. Probajte jesti grah bez sole. Da. Da. Probajte doma pa ćete znati što znati biti kršćanin koji je sol u ovome svijetu. Svijet bez kršćana je bljutav. I kršćani trebaju biti u svijetu. Ali, kako prioritete, kako odabrati to petero? Naše iskustvo, a mi ne možemo bez iskustva. Iskustvo s Bogom je izuzetno važno. Važno je da poznajete Boga, jer bez toga nećete vjerovati, vjerovat ćete sve i svašta. Ako ste bolesti pa vas Bog ozdravi, to iskustvo vam niko ne može poništiti, niko vas ne može ništa reći. Kad kažeš čuj, ali Bog je živ, on je ple, ja sam bio bolestan, on me je ozdravio. Ili kao što ja znam reći za svog malog Ivana, mislim velikog sada Ivana. Klimac se rodio sa iskrivljenim udovima, nogama, rukama, glava iskrivljena, sap, ono, jadan. Kad smo išli gore na Goljak, na pretrage i tako dalje, ova direktorica Goljaka nam je rekla, znate što, ova bolnica je puna takve djece, vaš malo će biti kolicima, možda će čuti, možda neće čuti i tako dalje. Mi smo rekli, ne, mi vjerujemo Bogu. I nakon godinu dana, mi smo išli tamo na preglede i tako dalje, ona je pozvala nas, znate što, nemojte mi više dolaziti. Ovdje, vaš sin je zdrav. Znači, i danas to niko ne može meni reći, aha, kad ja imam nalaze iz rodilišta, imam hrpu nalaza iz Goljaka o tome da je on bolestan i treba biti u kolicima. Ja mogu reći, čuj, moj iskustvo da je Bog živ. Znaš što? On je ozdravio mog malog sina. Dakle, izvor zdravog nauka je uvijek i jedino Bog. Zatim, tu je kao izričaj Božje volje, izričaj Božje objave. Je Sveto pismo. Sveto pismo koje je trajno zapisano za naše generacije, za nas i generacije poslije nas i naravno generacije prije nas. I zato mi možemo naš zdravi nauk crpiti jedino iz Svetoga pisma, jer to je stavljeno. Ne iz tradicije, ne iz mog iskustva, jer gledajte, moje iskustvo s Bogom, da mi je ozdravio sina, je izvanredno. Ali što ja mogu, koji nauk ja mogu iz toga izvući? Jedino Bog je silan, Bog me ljubi, Bog je milostiv i tako dalje. Ali mogu čitat niz hereza tome pridodati. Čitav niz onoga krivoga mogu tome nadodati, ako bi se mene pitalo. Dakle, na zdravi nauk, nauk crkve, nauk pojedinca mora biti ukorijenjen jedino i izričito u Svetome pismu. U tumačenju Svetoga pisma, u ovome, u primjeni Svetoga pisma, mi možemo onda uzeti druge, mi možemo uzeti tradiciju, onu tradiciju koja je jako dobra. Često puta su evanđelski kršćani protiv tradicije, no imate lošu tradiciju, imate dobru tradiciju. Recimo, dobra tradicija jeste i odoše pjevati psalme. Po tradiciji Pavao uđe, ili po navici, Pavao uđe u sinagogu i počne propovijedati evanđelje. Po tradiciji Isus se odvoji na molitvu. Po tradiciji idem na molitvu, zato jer mi je molitva nekako ušla u krv. Kaže apostol Pavao da je zdrava nauka, Hebrej, poslanica Hebrejima, ja mislim samo da provjerim. Jedan prekrasan tekst.
koji se meni onako jako, jako, jako sviđa. Da, kad govori o Hebrejima 5, 11 do 14, neću kompletan tekst čitati, kad kaže uistinu, premda biste povremeno morali biti učitelji, vama je ponovno potrebno da vas ko pouči osnovno, to jest početak proročanstava. Takvi ste da vam treba mlijeko, a ne jaka hrana. Uistinu, koji je god još pri mlijeku, ne snalazi se u nauci o pravednosti, jer je dijete. Ali jaka hrana je za odrasle, za one koji navikom imaju uvježbana osjetila za razlikovanje dobra i zla. Ja bih ovu naviku stavio pod određenu kršćansku tradiciju koju je dobro slijediti. Steći navikom, naviku molitve, steći naviku čitanja Biblije. Zašto je navika čitanja Biblije izuzetno važna? Pa iz razloga što smo mi u duhovnoj borbi i đavo će vas uvijek nastojati odvojiti od Svetoga pisma. Ali ti kad, ako imaš naviku, ako si ovisnik o toj navici čitanja, onda jednostavno ne možeš ni dići i otići na posao da nisi pročitao odlomak iz Svetoga pisma. A onda potem u tramvaju ti zguglaš ili nađaš odlijak Svetoga pisma jer ti fali. Nešto ti fali. Dakle, ima dobrih navika, ima dobrih tradicija koje treba držati, a odbaciti loše tradicije. Dakle, nauk se mjeri Svetim pismom kao pravilom. Doktrina ili nauk nas vodi natrag u Sveto pismo tako što nas osposobljava da postanemo bolji čitatelji i proučavatelji. Naime, mi svoj nauk nazovimo ga zdravim naukom. A da li je zdravi, to ćete vi doma provjeriti na temelju Svetoga pisma. Jer zaista imate zdravi nauk ili imate još dodataka pored. Dakle, Božja riječ nas potiče da sve provjeravamo. Svaku propovijed mi bismo trebali provjeriti višestruko. Što je dobro zadržati, što nije dobro odbaciti. Ne propovjednika, nego propovijed, ono što nije dobro u toj propovjedi bilo. Mi smo takvi da bismo najrađe propovjednika odbacili i izbacili, a ne. Dakle, ne protiv osoba, ne ogovarati poslije toga osobu. I joj znaš što on je rekao ovako, on je onako. Nego to što je rečeno, ja ne prihvaćam. Dakle, prihvaćam ono što je skladno sa Svetim pismom, što je dobro. Svaku knjigu, svaku pjesmu koju slušamo, trebali bismo provjeriti. Karakteristika suvremenih pjesama jeste glupi tekstovi. Oprostite na izrazu, povlačim riječ glupi. Dakle, ali nedovoljno teološki razrađeni tekstovi koji se često puta suprotstavljaju nauku Biblije. Dakle, treba provjeravati. Sad ne govorim ništa protiv pjesama ovakvih i onakvih, već vas potičem da sve provjeravate. Provjeravajte. I sada, prema 2. Petrovoj 3.16, oni koji su neuki i oni koji su neutvrđeni u nauku, vrlo su podložni prihvaćati kriva učenja, nezdravu hranu. Vrlo su podložni da izvrću pismo na svoju propast. Misleći da je na njihovu korist, ali nije, već je na propast. Dakle, kršćanski nauk, zdravi nauk, je usmjeren prvenstveno na Boga, a potom i na sve ostalo što je u odnosu s Bogom. Dakle, prvenstveno nauk se odnosi na Boga, a onda i na čovjeka i na Božje stvorenje. Dakle, čovjeka kao stvorenje, ali i prirodu kao Božje stvorenje. Recimo,
puno kršćana prihvaća, evo recimo, nauk o evoluciji. I izravno se protivi Bogu sa svojim prihvaćenjem nauka o evoluciji, ili pa bilo kršćanska evolucija, bilo ova sekularna evolucija. Puno kršćana prihvaća i ono, biti zdrava za vodu, majka zemlja. Normalno u rječniku. Što uopće nema veze sa Biblijom, već ima sa istočanskim religijama i učenjima. Dakle, treba razlikovati. Dakle, nauk, zdravi nauk nas uči da vidimo Boga kao onoga od koga, preko koga i u kome sve postoji. I onoga koji sve održava. Često puta mi imamo među evanđelskim kršćanima jako puno deističkih stavova. Deisti 17. i 18. stoljeća su bili kršćani koji su smatrali da je Bog sve stvorio i onda napustio svijet i više se ne miješa. Dakle, u svijet. Sve i sada je sve ostavio čovjeku da čovjek upravlja sa tim svijetom. No nije točno. Bog i dalje upravlja sa svijetom. Imate jedan prekrasan primjer, a to je pad komunizma. Gdje točno se vidi kako Bog upravlja sa svijetom. Jer nekome 5 godina prije toga palo na pamet da mogu reći da će moćni Sovjetski savez raspasti se. Nikome. Da će moćna Kina raspasti se. Ne, nikome nije palo na pamet. Ali Bog je samo odlučio i malo po malo sve se raspalo. Dakle, nauk zdravi nas usmjerava na Božju slavu. Zdravi nauk uvijek je trojstven. Stvaranje ga potvrđuje. Dakle, i Bog Otac je rekao, riječ je Sin Boži, a Duh Boži je lebdio nad vodama. Dakle, od početka trojstvo pa do dana današnjega. Zdravi nauk je u sredu Evanđelja i crkvene orijentacije, to jest na crkva počiva na zdravom nauku. Ciljevi zdravog nauka. Dakle, zdravi nauk nas štiti od zamke lažnih učenja. Nećemo sada svaki ovaj citat, ali ćete vi, ako uspijete zapisati dobro, ako ne, dobit ćete prezentacije. Zdravi nauk služi Božem spasenskom dijelu i unutar tog dijela, i, dakle, i unutar crkve i izvan crkve. Što znači to da zdravi nauk služi spasenskom dijelu unutar crkve? Najviše više znamo. Crkva raste, crkva živi, crkva djeluje zbog zdravog nauka, ona se temelji na tome nauku, ali isto tako i izvan crkve. Ali kada crkva živi od zdravog nauka i čini ono što Božja riječ kaže, posljedice toga se vide u društvu. Danas smo mi u zamci kada evanđelsko kršćanstvo nastoji mijenjati društvo bez Boga. A to znači, imamo takozvane kršćanske političare i kršćansku politiku, koja nije ništa drugačija od svjetovne politike. I u sredstvima ne može biti drugačija, zato jer se provodi bez Boga. Ne bi puno duljio koga bude interesiralo. Uputit ću ga na knjige, na članke koji o tome govore i tako dalje.
Dakle, tipično imate kršćansku politiku bez Boga. Vam je Trumpovska politika. Trump svojim ponašanjem, svojim plodovima u životu pokazuje život bez Boga. Ali kak ti provodi kršćansku politiku? Dobro, neću više o tome. Važno je zamijetiti da kada je god Boži narod postupao po Božjim zapovjedima, Bog je mijenjao okolne narode, Bog je mijenjao njihovu sredinu, Bog je mijenjao Egipat, Bog je mijenjao sve ostalo. Kada Boži narod zapostavi Božju riječ i počinje se baviti politikom kao i svi ostali narodi, ne želimo se razlikovati od drugih ljudi, želimo biti isti kao i oni, želimo biti prepoznati, želimo biti cijenjeni od nevjernika, onda dolazi do opadanja Božeg naroda, a ne do promjena u svijetu. Kada kršćani žele mijenjati nešto u svijetu, danas u Hrvatskoj, politiku, onda će se ta promjena voditi u crkvi, nikada u svijetu. U crkvi, ali će se posljedice onoga što se događa u crkvi vidjeti u svijetu. I zato vam velim da nemoguće je promijeniti ove trendove uvozničkih lobija i uništavanja naših resursa. Ako se ne promijeni crkva, tek kad se crkva promijeni, tek kad crkva počinje zdravo nauku primjenjivati u svojoj sredini, onda će se posljedice toga primijeniti i na, vidjeti i na svinjogojstvu, i na izvoznim lobijima, i na svim područjima gdje svim područjima djelovanja našeg društva. To je moj stav. Gledajući Bibliju, proučavajući Bibliju, i zdravi nauk iz Biblije. Kada je... Ok, neću. Ajde, idemo. Dakle, zdravi nauk promovira Božju slavu. Zdravi nauk svijetli kao jedna od veličanstvenih zraka Božjeg evanđelja u svijetu. Usmjerava našu vjeru i ljubav prema Bogu u Isusu Kristu. Bogu, braće i sestre, Bogu nije ništa promijeniti ovu našu zemlju. Bog nam je to niko kvalitetne resurse dao. Uz more, Slavoniju, planine i tako dalje. Mi bismo mogli hraniti pola Europe. Mi bismo mogli izvoziti svinja, krava, goveda, ovaca, svega van na milijune primjeraka. A ne da moramo uvoziti. Uvozi se, ja vjerujem, zbog toga, jer crkva ne radi svoj dio posla. Crkva isto tako prednjači. Kako crkva uvozi, tako se uvozi u društvu. Kad crkva prestane uvoziti, a postane ovisna o Bogu, onda će i ova zemlja postati ovisna o Bogu i resursima koje Bog daje. I eksplodirat će ekonomski. Zdravi nauk nam je važan jer se naša vjera temelji na specifičnoj poruci evanđelja. Jer je evanđelje svetopisno i ne osuđujemo se igrati s evanđeljem ili s Božjom porukom narodu. Mislim da se tu naše crkve i vjernici previše igraju s evanđeljem. Umjesto da ga shvate ozbiljno. Da, kad ste sreli ono kršćanina koji kaže ja se uistinu ne stidim evanđelja. Evanđelje je sila Božja koja će promijeniti moje radno mjesto. Evanđelje je sila Božja koja će promijeniti moje prijatelje i tako dalje. Evanđelje je sila Božja. Ako nemamo taj stav, moramo ga usvojiti jer nemamo pravo mijenjati ono što je Bog rekao. Ono što nam je Bog dao.
Ono što vjerujemo, to utječe na ono što činimo. I zato je zdravlje nauk jako važan. Važno je što vjerujemo, jer po plodovima se vidi što vjerujemo. Prije 10 godina, 15 godina, valjda, imali smo jednu ozbiljnu raspravu o tome, o davanju u crkvama i financijama u crkvama. I onda sam ja izazvao studente i rekao sam, pošaljite mi financijski, godišnji financijski izvještaj vaše crkve, ja ću vam reći što vjeruje crkva. Kako to misliš? Kaže, tako je. Što ja vjerujem, to se vidi od onoga gdje troši svoje pare. Gdje trošim svoju plaću. Koliko zarađujem i gdje to trošim. Točno godišnje. Koliko crkva daje za misiju, koliko crkva daje za sirobašne, koliko crkva daje za rad u Lotra i tako dalje i tako dalje. I onda vrlo brzo shvatiš da naše crkve u Hrvatskoj uopće ne vjeruju misiju. Jer ne daju ni kune. Ili daju jako malo. Onda shvatiš da neke crkve ne izdvajaju za duhovne radnike ni kunu. I vidiš da je vizija koma. Onda shvatiš da neke crkve izdvajaju 90% za zgradu. Onda vidiš da im je srce u materijalnome i tako dalje. Dakle, iz dokumenta, jednog dokumenta koji je običan izvešaj, financijski godišnje, ti vidiš gdje je, što vjeruje ta crkva, gdje je srce. Ok, zašto je važan zdravi nauk? Moramo utvrditi istinu u svijetu lažu. Danas nam je to najveći zadatak. Lažu nam sa svih strana, lažne vijesti slušamo na radio, televiziji, novinama čitamo, Facebooku i tako dalje. Bombardirani smo stalno sa informacijama ovakvim i onakvim i tako dalje. Dakle, važno nam je znati zdravi nauk jer on je život. On ohrabruje vjernika. I tako dalje. Što trebamo znati u zdravom nauku? Prvo, zdravi nauk njeguje svetost. Tamo gdje nema svetosti, svetog življenja, nema zdravog nauka. Crkve u kojima ima razvoda, crkve u kojima ima preljuba, crkve u kojima ima spavanja mladića i djevojaka prije braka, crkve u kojima ima krađe, crkve u kojima ima laži, crkve u kojima ima ogovaranja, crkve i tako dalje, mogu bi nabrajati ovo. Gdje nema svetosti, nema zdravog nauka. Jer zdravi nauk upućuje i vodi u svetost. Dakle, samo pogledamo po našim crkvama gdje smo i što treba mijenjati nauk. Zdravi nauk je tlo i obrazac ljubavi. Ako nema u crkvi ljubavi, problem je nauk. Zdravi nauk temelj jedinstva u crkvi. Nema jedinstva. Fali zdravi nauk. I tako dalje. Gorivo za vatru štovanja, to je zdravi nauk. Ne, štovanje, slavljenje neće se obnoviti i neće biti idealno ako mi iz dana u dan prepisujemo pjesme, uvozimo ih izvana, stalno mijenjamo trendove, načine pjevanja, slavljenja, ništa toga se neće dogoditi. Neće. Mi ćemo biti sve svjetovni, ali nećemo biti sve. Neće biti one žive, goruće, svete, vatre, štovanja. Samo zdravi nauk to. Kad ja znam ko je moj otac, onda štovanje tog oca je sasvim drugačije. Evo kad hvalim nekog stranca. Znate? Dakle, ako hoćete poboljšati štovanje u crkvi, onda počnete sa zdravim naukom u crkvi, onda počnete propovijedati u Bogu Otcu i tako dalje. I kad Duh Sveti zahvati ljude, onda ih je nemoguće zaustaviti u štovanju.
Mi pokušavamo papirivke vatru, pa onda ovi glazbenici, tak mi je žao ponekad, kad oni pokušavaju pokrenuti crkvu, pa ne može pokrenuti. Zašto? Zato nije te glazbenik taj koji pokreće crkvu, nego Duh Božji. A treba Duhu Božemu dati mjesta. Dakle, nemam ništa protiv glazbenika, vrlo cijelim glazbenike i sviranje i tako dalje. Ali samo vam velim, ne možemo od njih očekivati ono što oni ne mogu dati. Oni ne mogu pokrenuti crkvu. Može Duh Boži preko njih, ali i bez njih. Dakle, Duh Boži može raditi što je. Zdravi nauk oprema za evangelizaciju i potiče evangelizaciju. Ako crkva nema evangelizacije, problem je zdravi nauk. Nešto uči, ali ne uči ono što bi trebalo učiti. I ako u crkvi nema radosti, ako u vašem životu nema radosti, nedostatak zdravog razuma, ne razuma nego nauka, je sigurno problem broj jedan u tome. Hoćeš radost, onda se udubi u riječ Božju. Onda se udubi riječ Božju, da vidite koje radosti će biti. Jednostavno, primijetili ste, sigurno sa 100% da ste primijetili, da kada čitate Bibliju, pročitali ste je do sada 5-10 puta i odjednom vam zabljesne nešto iz nje. Iznova što prije toga niste primijetili. Jednostavno niste zamijetili kako treba. Duh Sveti djeluje u vašem srcu i obnavlja, nešto vam pokazuje i onda se možeš veseliti. I onda ideš radostan i život je ono, u punini. Zašto? Zato jer Bog blagoslovio s nečim. Svrha zdravog nauka za pojedinca. Zdravi nauk dovodi do pokajanja. Čujem dosta mrmljenja da više nema pokajanja kak je nekad bilo. Neće ih ni biti kak je nekad bilo. Zašto? Zato jer smo mi nove, drugačije osobe, drugačija kultura i Bog na drugačiji način djeluje. Treba pokajanje, ali možda ne onako. Ja se sjećam kad sam došao na kamp, dakle, onda je u podrumu ujutro u 5:30 bilo 40 do 50 mladih na molitvi. Danas ne možeš u podrumu naći nikoga u 8, a kamoli u 5:30 na molitvi. Sjećam se dobro, Damir Špoljević i ja bili smo u Africi i Deep Rwai Bible Church posjetili. I sad idemo na molitvu, 4:30 ujutro, i sad pričamo mi, 20 ljudi bude na molitvi. Dođemo tamo, sve grmi od molitve, 4,500 ljudi na molitvi. Prije nas, a mi smo, mi ćemo se dići rano, idemo na molitvu, i tako dalje. Dakle, Duh Sveti, zdravi nam. Po zdravu nauku dovodi ljude do pokajanja. I kada mi ne možemo biti kao pastiri s palicom i tjerati ljudi na pokajanje, jer ti se moraš pokajati, ti živiš ovako i onako, morao bi se pokajati. Ne, treba ljude uzeti za rukicu i reći, ajmo zajedno Gospodu, ajmo do Boga zajedno. Gospode, on bi se trebao pokajati, ali daj mu ti to reci. Neću ja. Tebe ćeš slušati. Mene ne sluša. Mene će kroz jedno uho unutra, kroz drugo van. Dajmo ti to reći. Duh Sveti, ajde, molim te, malo zapuši. I onda kad Duh zapušuje, ono ljudi se kaju, to je nevjerojatno. Da. Takvog iskustva mi u Hrvatskoj gotovo da i nemamo. Da nam se stotine, tisuće ljudi počne kajati. Treba Duh Sveti zapuhati. A vi pripremiti
tako da poučavamo zdravo crkve i da propovjedamo zdravu poruku. Kako će se ljudi pokajati kad su nam poruke, ti si dobar, samo ti još fali malo da se naspiješ, da se smiješ, malo ti fali padanja u duhu, malo ti fali da još govorimo o ovoga poruku o ozdravljenju i tako dalje, onda look good, feel good i tako dalje, dakle, porukama. Na to se ne može pokajati osoba, kako? Ali zato je danas nije moderno propovijedati o grijehu. Nije moderno reći čovjeku ti si u grijehu. Pa ne, propovijedit ću ga, nisam politički korektan prema njemu ako mu kažem da on drugačiji od mene, da on u grijehu. I tako dalje. Jel me razumijete o čemu govorim? Neće doći do pokajanja, ne može doći do probuđenja. Mi ljudima štapljamo uši sa našim porukama. A treba ići i sreći u srž. Da. Mi smo poput onih farizeja koji kad dolaze kod preljubnice nju bi kamenovali, a Isus joj oprašta. Ali se slažemo s farizejima, a Isus je protiv njih. I tako dalje. Dobar dio Isusovog nauka preokrenemo naopačke i hoćemo s tim zadobiti ljude za Isusa. Nema zrelih kršćana dovoljno. Ima, kao što kaže poslanica Hebrejima, ma vi ste još, premda biste po vremenu morali biti učitelji, vama je ponovno potrebno da vas ide neko pouči osnovama, dječica ste. Vi pijete mlijeko, duhovno mlijeko, zdravu hranu odbijate i tako dalje. Dakle, pali nam zrelosti. Nema zrelosti bez zdrave hrane. Na mlijeku ne možemo biti zreli kršćani, duhovnom mlijeku. Nama zdravi nauk omogućuje obranu vjere. Kako se branimo? Mi se sakrivamo, ne volimo govoriti o vjeri, zato jer se bojimo što će nas ljudi pitati što mi vjerujemo i kako ćemo mi to njima objasniti. Ali umjesto da budemo zdravi u sebi, da kažemo ja ljubim toliko Isusa, da me nije sram govoriti drugim ljudima o vjeri, nije me sram, a Duh Sveti će mi reći kad dođem u situaciju da ne znam što bi odgovorio, Duh Sveti će me povesti, ja to vjerujem, zato jer to tako piše Božja riječ, riječ Božja je istina, tada i amen, točka. Jel me razumijete? Dakle, i zakrećemo malo, a Duh Sveti, zdrava hrana, nam omogućuje obranu vjere i dovodi do obogaćenja i do blagoslova. I ovdje imate čitav niz ovih citata gdje riječ Božja, čista riječ Božja, dovodi do obogaćenja i do blagoslova. Znači, kad sam ja u nekim slučajima, ajde, uspucam i znanstvenika, nisam samo vjernik, i onda me pozivaju na različite skupove. I ja na skupovima biram uvijek ključne teme. Dakle, ja sam slučajan za reformaciju i na svim skupovima moje teme su, dakle, reformacija kao pokret propovijedanja čiste riječi Božije. I u Sloveniji sam to govorio, nekoliko ljudi je škrgutalo zubima. Ali doslovce čuo se škrgut zubima kad sam ja govorio što je čista riječ Božja. Kad sam tumačio što je istina i tako dalje. I onda, prošle godine smo imali jedan veliki simpozij u Osijeku na Filozofskom fakultetu i pozvali me da govorim tamo. I onda sam rekao, ok, hoću, ali ja govorim o istini, ja govorim o Bibliji. Dakle, Biblija kao središte reformacije ili kako je Biblija utjecala na reformaciju. Opet su neki šrgutali zubima, ali baš mi briga. Kaže meni jedan brat, ali nemoj tako, nemoj tako javno govoriti. Kaže, neću doći. Otvoreno, ja neću doći, baš mi briga. Ukoliko ja nemam dozvolu reći ono što ja vjerujem, čvrsto vjerujem, onda šta ću ja vama tamo? Vi znate što treba pričati. I ništa, ja govorio o Bibliji
koja je mijenjala Europu. Zbog čega ju je mijenjala? Zbog odnosa s Bogom, zbog upućivanja na Boga i tako dalje. I sad moje vrijeme isteklo. I onda je povjerao, znate što, ja sam, sad bi trebao stati, završiti. Ali imam još toga što bi vam volio reći. A voditeljica, profesorica sa filozofskog fakulteta u Osijeku kaže, kolega, samo nastavite. I ja nastavio dalje po riječi Božjoj. I znate što, prvi su kršćani izašli van. Njima je bilo neugodno biti na tom skupu. I napravio mi dođu nekoliko profesora i čestitao, jer mi to nismo znali. Kako ćete znati kad vam niko ne govori? Mi kršćani trebamo biti nezaustavljivi u navještanju po riječi Božje. Kao što kaže apostol Pavao Timoteju, propovijedaj riječ, bilo da je ljudima zgodno, bilo da im je nezgodno, bilo da im se to sviđa ili im se ne sviđa, ti propovijedaj, ti izvrši svoj posao do kraja. Što će oni? To je njihova stvar. Ali kako će se obratiti ako im nisam propovijedao riječ? Razumijete? Dakle, propovijedaj riječ. Ta riječ dovodi nas do zrelosti. Malo kršćana zrelih imamo, hvala Bogu imamo ih, ali nema onoliko koliko Bog očekuje, vjerojatno, ali koliko bi mi očekivali. A to vidite kako znam po tom. Pa po tome što po crkvama imaš 5 ljudi koji rade i služe. A zrelo se očituje u služenju, nigdje drugdje. Ne u pričanju, nego u služenju. Jedan mali broj ljudi služe. I uvijek je teško naći ljude koji će moći kontinuirano služiti. Ok, jer doći će vrijeme kad ljudi neće podnositi zdravo nauka, nego će sebi po vlastnim požudama nagomilavati učitelje kako im godi ušima. Od istine će uho odvraćati, a bajkama se priklanjati. Ja mislim da je to vrijeme tu. Da, živimo u tom vremenu. Dakle, dolazimo do nezdravog nauka, ali imamo pauzu. Hoćemo pa ranije završiti. Znate što, ja vam zaboravim na sat i na sve kad sam u žaru, pa nek me neko podsjeti kad bude vrijeme za stati, jer ja ću otići. 8:20 znači. Da, može. Dakle, nezdravi nauk. Govorio sam malo o zdravom nauku, sad malo o nezdravom nauku. To je učenje koje iskrivljuje ili proturječi objavljenoj Božoj istini, uzrokujući podjelu, tjeskobu u crkvi, vodeći ljude daleko od istine. Dakle, to je nezdravi nauk. Učenje koje iskrivljuje ili proturječi. To je učenje koje tumači dijelove Svetoga pisma izdvojeno od cjelokupnog Svetog pisma. Dakle, obično vam se događa da nezdravi nauk nastaje tako da čovjek uzima iz nekoliko različitih izvora različite dijelove za učenje i iz toga sastavlja svoj, ja sam to nazvao bosanski lonac, tako da sljedeći puta ćemo već probati sastaviti jedan bosanski lonac. Bosanski lonac je jelo u kojem se u zavisnosti od godišnjeg doba stavlja sve što se može naći vani u prirodi ili što čovjek ima i od toga se stavlja jelo. Dakle, stavlja se nekoliko različitih vrsti mesa unutra, različite vrste povrća, različite vrste ovih začina i od toga se pripremi dobro kvalitetno jelo. Tako i mi u svome u nauku kojega svaki od nas ima, pazite, moramo priznati da svako od nas ima svoj nauk, svako od nas ima crkvu koja ima svoj nauk. Obično mi to nazivamo denominacije ili lokalne crkve u pojedinoj denominaciji, pa onda vi možete naći različite vrste crkava sa različitim vrstim naukom, a unutar te crkve imate od 20 ljudi bar 25 različitih nauka. Na
Dakle, neko ima po dva, tri različita, pa onda mijenja, zavisi s kim je i kako je, itd. Kako nastaju ti nauci? To je jako važno. Dakle, kako se kuha taj bosanski lonac? Od ukusnosti bosanskog lonca ovisi što ćemo u njega staviti i na koji način ćemo pripremati. Pa ćemo mi onda vidjeti što, kako mi to kao kršćani pripremamo, tu duhovnu hranu našu. Obično uzimamo nešto malo iz riječi, nešto iz svijeta, nešto svojih razmišljenja, nešto naša kultura, običaj, navike itd., nešto naše iskustvo i onda to sve skupo pobješamo. E sad, kako dobro napraviti, kako paziti da ne uzmemo previše iz kulture, a premalo iz Svetoga pisma? Ili pak previše iz našeg iskustva, a premalo iz zdravog razmišljanja? Recimo, ima i takvih nauka kojima fali zdravo razmišljanje, pa vidiš da je to ono, zbrda zdola samo. Ok, nezdravi nauk protivan je evanđelju Isusa Krista. On može biti sličan, rekli smo, zmija nije sve 100% protiv Boga, Evi rekla. Već je koristila skoro 90% onoga što je Bog rekao, a dodala jedan postotak, oko 10%, ajde tako recimo, svome, ali tih 10% što je dodala zmija je potpuno iskrivilo Božji nauk. Dakle, i taj Božji nauk, taj nauk, zmijski iskrivljeni, on je u potpunosti bio protiv onoga što je Bog rekao Adamu i Evi. Isto tako se i danas. Da je Isus, kad je bio u pustinji, poslušao Satonu, ono malo što mu je Satona ga nastojao iskriviti i odmaknuti od riječi Bože, potpuno bi izmijenilo ono što je Bog, Božju volju, ono što je Bog htio. Dakle, Isus je 100% držao se Božjega. Nezdravi nauk može biti ljudskog podrijetla. Ne mora biti sotonski. Ljudsko razmišljanje. Sljedeći puta ćemo vidjeti nauke s kojima se susretala rana crkva. Već vidimo kod apostola Pavla, recimo u Ateni, kad je bio dijela apostolska 19, ja mislim da je, gdje je Pavel se susreo sa ovim stoicima i sa, ajde, fali me, jedna skupina, da vidim. Da, u Ateni 17. glavno dijela apostolskim, gdje kaže epikurejski i stoički mudraci. Dakle, susreo se sa dvije filozofske škole i njihovim učenicima i s njima je raspravljao. Dakle, susreo se sa ljudskim naukom, ljudskim promišljenjem. Ljudsko promišljanje može biti dobro, može biti loše, može biti zdravo, može biti nezdravo i tako dalje. I nezdravi nauk može biti demonskog podrijetla. I tu izvješće Božja riječ kaže od Isusa do Pavla o tom podrijetlu. Krivi nauk miješa istinu i laž. Zdravi nauk odvaja istinu od laži. I to vam je prvo kako raspoznati što je zdravi nauk, što je krivi ili lažan nauk ili nezdravi nauk. To su iste značnice kod mene. Krivi, nezdravi ili lažan nauk. Tako da krivi nauk pomiješa malo istine, puno laži. Ili malo laži, puno istine. I od toga dobije nešto novo.
Krivi nauk sprječava pobožnost pomicanjem onoga što je popularno i špekulativno umjesto onoga što je istinito. I tu danas imate fenomenalnih primjera gdje kriva učenja dolaze u naše crkve i tako dalje. Dakle, sve to je popularno. Evo, baš su jučer su me podsjetili, jeste čuli za Torbena? To je danas popularno, neću o njemu, ali to je popularno učenje, po kola po Hrvatskoj, ljudi prilaze iz zdravih crkava tamo, zato jer je to postalo špekulativno i popularno učenje, a nisam ga proučio, ne mogu reći, ali čuo sam da ima puno neistinitih ili pak krivog nauka u tom učenju i to samo čuo, ne mogu ništa reći jer nisam proučio. Nezdravi nauk promovira grijeh i uvodi u njega. Zdravo učenje čuva od grijeha. I ovo je jako, jako važno. Dakle, gledajte plodove života onoga koga proučava. Ja znam, teško je. Teško je vidjeti, zato jer je laž na svakom koraku. Ja se dobro sjećam, 2006. godine bio sam u jednoj od najvećih crkava u Americi, New Life Church iz Colorado Springsa. Bio sam u toj crkvi i izašao sam van uznemiren. Nešto ne štima, nešto ne štima i gotovo. Kad sam slušao pastora, i tako, ali ne moš, ko sam ja da nešto kažem. Nakon 6 mjeseci ulovili pastora u dubokom grijehu. I crkva ga je prisilila da napusti crkvu. I tako dalje. U svoju ženu imao ljubavnika i to njih nekoliko. I tako dalje. Vrhunski pastor poznat suda. Zadnje vam je bilo, čuli ste za crkvu Willow Creek Community Church. Dakle, naše neke crkve i pastori su oduševljeni bili s tom crkvom. I tako, ja sam studirao tu crkvu. Isto tako, nikako nisam mogao mir u toj crkvi imati. Isto, pastor prisili morao je otići iz crkve, zato jer je bio godinama u grijehu. Nezdravo učenje, u toj crkvi je ono očito, nezdravo učenje uvodi u grijeh, prikriva grijeh, tolerira grijeh, nema svetosti. Zdravo učenje promovira svetost. Naglašava svetost. Ima grijeha i u zdravom, kod zdravog učenja ili u crkvenom gdje ima zdravog učenja. Ali, bar se može reći, ova crkva je navještala zdravo učenje. A ako ima grijeha, to je pojedinačni grijeh i javno se ne promovira. Krivi nauk podiže bezbožno vodstvo, dok zdravi nauk kvalificira pobožno vodstvo. Što to znači? To znači da kod krivog nauka, a u Hrvatskoj ima puno krivog nauka, sad me dobro slušajte. Naime, kako se biraju vodstva u Hrvatskoj? Biraju se na demokratski način, a ne na Boži način. Demokratski način, a to je, ok, crkvo, imat ćemo sastanak zajednice i onda mi moramo izabrati novoga pastora. I na sastanku zajednice imate svoje vrste ljudi, od svetih do zaista grešnih ljudi koji razmišljaju na svakakav način. Ljudi koji nemaju viziju ili nisu u viziji uključeni u tu viziju, ali oni imaju glas. Oni predlažu. I obično vam bude da se znade dogoditi
da vam izaberu čovjeka koji ima dobre menadžerske sposobnosti, koji je prečljiv dobro, koji zna dobro propovijedati i snalazi se u propovijedanju, da čovjek ima kvalitete kao vođa ili poznat je u svijetu, profesor je, obrazovan je itd. A ne bira se osoba koju je Bog izabrao. U biblijski jeste, kad je Antiohijska bila crkva zajedno, onda je, dakle, u crkvi je bilo učitelja i ovih evanđelista, evangelizatora, dođe Duh Sveti u tu crkvu i kaže odvojite mi Savla i Barnabu za djelo koje sam im namijenio. Dakle, ko je birao Savla i Barnabu? Duh Sveti. Da je vođa, a tad je bio, ja mislim, Jakov, vođa te crkve, da je vođa crkve rekao, braćo, idemo glasovati ko će biti, ko će ići tamo na onaj posao. Bez Boga i glasovanje i bez Boga osmišljeni posao. Zato vam govorim, premalo zdravog nauka ima kod nas. Duh Sveti nema mjesta u našim crkvama za bilo kakvu odluku. Možda sam krivo. Probajte me uvjeriti da sam krivo. I tako dalje. Dakle, ali kod nezdravog nauka je to moguće da se to dogodi. Moguće je da mi imamo denominacije i da imamo predsjednika denominacije. Čitam Bibliju od početka do kraja, nigdje nisam sreo predsjednika denominacije. Dobro je. Ok, ne bude predsjednik denominacije, ali kako on djeluje? Pratite me. Dakle, je li djeluje po biblijskom? Ne. On djeluje kao korporacija, kao direktor u firmi negdje, kao i svaki drugi direktor, jer je na takav način izabran. I takvi su plodovi. I vi nemate dobroga vodstva zbog toga jer mi smo izabrali na nezdravi način ili nezdravnim učenjem smo izabrali svoje nestarješine nego odbor ovoga ili onoga, kako već mi to zovemo. I onda imaš predsjednika koji saziva sastanke, koji vodi zapisnike, koji predlaže što će, o čemu će se glasovati. Ništa toga u Bibliji nemaš. Nemam ništa protiv predsjednika, nije toga. Nemam ništa protiv odbora, nemam ništa protiv odbora, ali imam da se vratimo natrag na Bibliju, na biblijsko. Ako nemate biblijsko vodstvo, ma kako ćete imati biblijsku viziju, kako ćete raditi Božji posao, ako ste ga zaobišli kod izbora ljudi koji vode, ne možete imati rezultate. Ok, krivi nauk uklanja Božji blagoslov, dok zdravi nauk osigurava Božji blagoslov u vašem životu, u mom životu, u životu crkve, u životu svakog čovjeka. Krivi nauk jednostavno uklanja blagoslov. Toliko sam kršćana, dragih kršćana, braća i sestara sreo, koji su bez blagoslova. Doslovce, ne vidiš u njihovom životu blagoslova. Oni sami kažu da nisu blagoslovljeni. A ja kažem, ja jesam. Ja sam blagoslovljen. Dobro, možda nemam sve materijalno. Jer se odmah kad kažeš blagoslov, onda se podrazumijeva materijalno. Pa onda nemaš sve. Nemam ovo, nemam ono i mogu nabrajati čitav popis što nemam. Ali kažem, ja sam blagoslovljen, baš me briga za materijalno. Ja sam blagoslovljen. Ja sam sretan čovjek. Bolestan, ali sam sretan. Nemam sve što bih htio, ali sam sretan i blagoslovljen. To nam više treba. Treba nam više sretnih, blagoslovljenih, veselih, ispunjenih kršćana. A to donosi Božja prisutnost u naše živote. Nikakvo materijalno, ništa od toga. Nikakva postignuća. Dakle, Božja prisutnost ili Božji blagoslov u životu. Krivi nauk oslabljuje crkvu za vrijeme teškoća, dok zdravi nauk obučava crkvu za život u vrijeme teškoća. Dakle, mi smo sada bez
ikakvih teškoća. Zamislite da dođem do problema odjednom, prek noći. Koliko bi kršćana i dalje dolazilo u crkvu? Pitanje. Rana crkva ili crkva trećeg stoljeća imala je jedan problem i to nisu znali riješiti, nisu ga dobro riješili. S tim problemom se susretao i Augustin, Aurelij Augustin, i na temelju tog problema nastala njegove nekoliko knjiga i njegov nauk o milosti. Naime, stvar je bila u tome da rana crkva se naglo širila i vrlo brzo iza toga je došlo do progona crkve i mnogi su posustali za vrijeme tih progona. Najžešći progoni su bili za vrijeme nekih od rimskih careva, među njima je bio i Dioklecijan, car, koji su zahtijevali da se svi osumnjičeni moraju odreći Isusa. Dakle, bio je narod pozvan da razotkrije sve kršćane. I onda kad bi nekoga susjedi s radnog mjesta rekli on je kršćanin, onda su ti kršćani morali javno se odreći Isusa Krista da bi zadržali posao i život. I sad je bilo stvar uvijek, u svako doba, pa i tada, kršćana koji su rekli ok, ali meni se sviđa ovaj posao, meni je jako lijepo ovako, a htio bi biti i kršćani, pa kako, idemo onda prek veze dobiti odreknuće. Dakle, ja ću se pro forma odreći Isusa Krista i obećat ću da ne idem u crkvu, a za to se dobivalo potvrda. Dakle, pisana potvrda. Imat ću pismenu potvrdu da sam se odrekao, dakle, od vlast, slobodan sam od vlasti, od progona, zadržat ću radno mjesto i sve to skupo, a ja ću potajno u crkvu. Pa ću zadržati i odnos s Bogom. Dakle, jedno i drugo. I sada je nastalo pitanje što napraviti s tim kršćanima u crkvi. Da, to se znalo. Znaš, odjednom, kako ti možeš biti tamo u carskoj službi, na položaju, a kršćanin si? Dolaš nam tu u crkvu. Znači, takozvani lapsi ili otpadnici su se pojavili u crkvi i sada jedan dio crkve je rekao, ne, crkva mora biti sveta. U crkvi za takve ljude nema mjesta. S njima van. Jednostavno s takvima ni jesti, ni blizu. Ne mogu nam. A drugi, pa njih je dobrim dijelom predvodio i ovaj Augustin, su rekli, ne, Božja milost prekriva sve grijehe. Pa Božja milost prekriva i taj grijeh. No, vraćaju se u sadašnje. Što bi se dogodilo kada bi došlo do progona danas? Kako bismo reagirali? Drugim riječima, lažan nauk, krivi nauk, nezdravi nauk je onaj koji će reći, pa dobro, snaći ću se. Dakle, ono, po jugoslavenski, snaći ćemo se nekako. Zdravi nauk bi rekao, ne, nećemo se snaći. Mi smo djeca Božja, mi smo Kristovi, mi pripadamo Kristu. Moj gospodar je Krist, ja primam naredbe jedino od Krista. Jedino Krista se neću odreći. Ako dođe do progona, daću život, ali neću se odreći Krista. Ili kao što je rekao jedan od poznanih, ja mislim da je bio Hugh Latimer, kad je bio na ovom lomači, i ovaj koji je držao plamen na potpali lomaču, odrekni se Krista i slobodan si. On rekao, kako ću se odreći Krista koji me ljubio čitav život i do ovdje doveo. I nije se ti odreći, ispalili ga, naravno. Niz takvih primjera imamo,
gdje su ljudi čvrsto stajali. Ali to uvjerenje može steći samo ako imaš zaista zdravi razum i zdravi odnos s Bogom. Ako on škripi, teško. E, a o toga ti ovisi budućnost crkve. Po zdravom nauku danas ovisi kakva će crkva biti sutra. Ukoliko mi danas toleriramo grijeh u crkvi, sutra crkve biti neće, jer će biti jednaka kao i svijet. Ukoliko danas poučavamo zdravi nauk, ukoliko mi danas govorimo o biblijskim vrijednostima koje treba ukorijeniti i korporirati u naš život, onda će sutrašnja generacija imati budućnost, jer će imati zdrave ljude koji će u njoj prebivati. Ako mi danas djecu poučavamo da se tako, tako i tako ponašaju u zdravoj vjeri, sutra ćemo imati zdrave kršćane koji će voditi i služiti u crkvi. Nema straha za budućnost crkve. Ali ako imamo nezdrav, klimav, aljkav, krivi nauk danas, sutra te crkve biti neće. I mi to vidimo po čitavom svijetu. To nije moje izmišljeno, mi to vidimo. Mi to imamo puno ovih primjera u Hrvatskoj. Crkava, ja ću vam nabrojati 40-50 crkava koje su bile i nema ih više. Zbog krivog nauka. Ok, koraci prema krivom nauku. Prvi korak, odbacivanje istine. Odbacivanje Božje riječi. Dodavanje Božje riječi, oduzimanje od Božje riječi itd. Drugi korak, odbacivanje onih koji govore istinu. Dakle, vrlo brzo dolazi učenje koje nije zdravo, iza toga više ne možemo podnijeti one ljude koji govore istinu i odbacujemo njih. Treće, prihvaćanje krivih učitelja. Mi počnemo prihvaćati one ljude, pozivati one ljude koji nam škakljaju uši, koji nam lijepo govore, kao što je, sad sam umoran, više ne znam točno koji kralj je bio i tako dalje, kada su pozvali proroke, sve, da kad su kraljevi išli u rat, dvojica kraljeva, sad točno sjetiti, i sad kaže ovaj jedan kralj Izraela Judinom kralju, daj pozovi proroke da vidimo šta će biti od tog rata. I svi proroci prorokovali, idite u rat, pobjedit ćete i tako dalje. A jedino mislim da je Mih bio. Kaže, a jesu to svi proroci? A Mih je što on rekao? A Mih je uvijek govori nešto protiv nas. I daj pozovi Miha. Pozovi Miha. Mihe, što će biti? A Mihe isto što i svi ostali proroci. I sad vidite, kralj koji je poznao Mihe, kaže, ne, to nisi ti. Ti mi ne govoriš istinu, reci mi istinu. I da mu Mihe rekao, izgubit ćete rat, to nije Boži rat, izgubit ćete ga, ti ćeš, to će ti se dogoditi. Dakle, nakon određenog vremena prihvaćanja krivih učenja, više nemamo osjećaj za istinu i za istinske učitelje. I onda, recimo danas, mi po Hrvatskoj imamo više propovjednika zabavljača, nego li što imamo zdravih učitelja koji uče zdravi nauk. Koji ljudi koji vole škakljati ljudima u uši, onda pričaju svakakve stvari i tako dalje i zabavljaju narod zapravo. Ali ne poučavaju ih da žive i djeluju u Božoj istini, s Božim pomazanjem. I na kraju je prihvaćenje krivih nauka. A to je kao rezultat tako. Ok, sažetak. Krivi nauk miješa istinu i laž, spriječava pobožnost, potiče grijeh, podiže bezbožno vodstvo, dopušta lažne učitelje, uklanja Boži blagoslov, oslabljuje crkvu za vrijeme teškoća i slabije za budućnost. Zdravi nauk razlikuje istinu od laži, promiče pobožnost, sprječava grijeh, kvalificira pobožno vodstvo,
štiti od lažnih učitelja, osigurava Boži blagoslav, obskrbljuje crkvu za vrijeme teškoća i jača je za budućnost. To su vam kao sažetak i zaključak ovoga. Kako procijeniti nauku? I sa ovom procjenom i pitanjima budemo završili današnje predavanje. Dakle, da bismo utvrdili je li nauk istinit ili lažan, u njegovu sadržaju trebamo postaviti nekoliko pitanja. Dakle, svakom nauku mi postavljamo pitanja. Svakoj propovjedi, svakoj knjizi, svakom članku, svakom razgovoru postavljajte pitanja. Na to ste pozvani sve provjeravati i onda što je od toga dobro zadržati, što nije dobro odbaciti. Ne ljude, odbaciti takvo učenje. Dakle, prvo pitanje o podrijetlu. Je li nauk od Boga stvoritelja ili je promišljenje čovjeka, to je Božeg stvorenja? Dakle, odakle taj nauk dolazi? Je li to nešto što čovjek osmislio? Ili je to od Boga? Zato drugo pitanje, pitanje autoriteta. Je li nauk ukorijenjen u Bibliji ili dolazi izvan Biblije? Dakle, s kojim autoritetom to dolazi? Treće pitanje je o dosljednosti ili koegzistenciji. Konzistencije. Je li nauk poznat ili je nauk nepoznat? Dakle, u Bibliji nema novih nauka. Oni su svi poznati. On je, svaki nauk koji je biblijski, on se provlači od prve stranice do zadnje stranice Biblije. On nema nečega novoga. Drugo, trebamo o kvaliteti razmišljati toga nauka. Je li zdrav ili je nezdrav? O zdravom i nezdravom nauku sam jako puno govorio prošli puta i danas, tako da neću više o tome. Zatim o koristi. Je li koristan za rast u posvećenju ili je nekoristan? Ne, je li koristan za moj džep? Je li koristan za moj razum? Za moje nekakvu moju korist, nego je li on koristan za nas u posvećenju. Mi smo pozvani da budemo sveti, kao što je Bog svet. I mi rastemo u posvećenju, posvećujemo se iz dana u dan. Je li taj nauk na posvećenje ili je taj nauk koji me uvodi u grijeh ili jednostavno, recimo, danas je jako, ajde, prisutna jedna indiferentnost. Sve jedno mi je. Pa i kršćanima je sve jedno. Jel živi sretnim životom? Ma sve jedno, živi. Da. I zadnje pitanje o vrijednosti. Je li vrijedan ili bezvrijedan za život u Isusu Hristu? Imam ovdje tablicu, pa ćete moći koristiti. Dakle, sadržaj nauka moramo procijeniti. Podrijetlo od stvoritelja ili stvorenja, kod autoriteta Biblija ili izvan Biblije, dosljedno poznata ili je nepoznata, kvaliteta zdrava ili nezdrava, koristan ili nekoristan, vrijednost vrijedan ili bezvrijedan. I onda na kraju dolazi kršćanska odgovornost. Na kraju, na temelju odgovora na svih ovih, na ovih pet pitanja, da li ga prihvatiti ili ga odbiti, taj nauk. I to je proces kojega mi moramo prolaziti. Zdravi nauk, u zagradu imate sadržaj, dakle, potječe od Boga, dolazi iz Biblije, slaže se sa čitavim pismom.
Budući da je takav nauk zdrav, za nas je plodonosan i isplativ i mi ga trebamo usvojiti. Lažni nauk ili nezdravi nauk poteče od čovjeka, ne dolazi iz Biblije, proturječi dijelovima Svetoga pisma, budući je takav nauk neodgovarajući, za nas je nezdrav i neisplativ i mi ga trebamo odbaciti. Dakle, kršćanska odgovornost je vrlo jasna. Moramo naučiti Božju istinu pretražujući Sveto pismo, Božju riječ. Moramo pažljivo procijeniti svako učenje prema Božem nepristranom standardu. Ono što prolazi test je zdravi nauk, a ono što ne prođe na testu je lažni ili krivi nauk koji ga treba odbaciti. Dakle, rješenje za lažne učitelje i smrtonosna učenja nije u zaokupljenosti lažima, nego u prihvaćanju, navještanju i ostajanju vjernim istini. Evo, s ovim završavam predavanje, da li ima pitanja?